Još uvijek se brijete na starom način i trošite vrijeme i novac. Trebate potpuno novi Clean Cut Gold s revolucionarnom tehnologijom brijanja za učinkovito i precizno brijanje. Ovaj vodootporni bežični aparat za brijanje ostavlja osjećaj glatkoće i mekoće na mokro ili suho, sa ili bez krema za brijanje. Ima pogodnosti električnog brijača, ali sa slobodom odabira načina brijanja. Dvojni sustav oštrica klinkata nježno podiže dlačice tako da reže ispod razine kože, prilagođavajući se svakom zavoju na na licu napredna zaštitna titan folija spriječava iritaciju osip i urastanje dlačica. Obrite se brzo i ugodno bilo gdje u samo nekoliko sekundi. Osim toga, Clean Cut dolazi s ugrađenim pop-out trimerom koji oblikuje, uređuje i stilizira zaliske brkove i bradu. Ima elegantnu gumiranu neklizajuću držku. Električni brijači aparati mogu koštati oko 1000 kuna, ali sada možete dobiti svoj vlastiti Clean Cut uređaj za brijanje po nevjerojatnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Ali pričekajte, ako nazovete sada, uključit ćemo Clean Cut Trimer potpuno besplatno. Nježno uklonite neželjene dlačice bez traga u samo nekoliko sekundi. Također ćemo uključiti ovaj besplatni trimer za obrve kako biste uredili čupave obrve ili vrat. CleanCut Gold s revolucionarnom tehnologijom brijanja za učinkovito i precizno brijanje. Ovaj vodootporni bežični aparat za brijanje ostavlja osjećaj glatkoće i mekoće na mokro ili suho, sa ili bez krema za brijanje. Ima pogodnosti električnog brijača, ali sa slobodom odabira načina brijanja. Dvojni sustav oštrica klinkata nježno podiže dlačice tako da reže ispod razine kože, prilagođavajući se svakom zavoju na licu u svrhu fleksibilnog, glatkog brijanja. Prestanite bacati novac na skupe žilete. Clean Cut Gold ostavit će osjećaj glatkoće i mekoće na mokro ili suho, sa ili bez krema za brijanje. Možete dobiti Clean Cut Gold Luxury Set za dotjerivanje, uključujući i električni aparat za brijanje na mokro i suho, s pop-up trimerom, četkicom za čišćenje i dodatnom titan folijom. Uz to, ako nazovete ili naručite putem interneta, uključit ćemo i Clean Cut Trimer i Trimer za obrve. Ovaj cijeli set za dotjerivanje muškarca dostupan je po cijeni prikazanoj na ekranu. Ali pričekajte, dodat ćemo i potpuno novi trimer za nos i uši potpuno besplatno. Podsjećamo, ovaj cijeli set za dotjerivanje muškarca dostupan je po nevjerojatnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Nazovite ili naručite putem interneta.